lepote, Marica Gajić. Dobro večer. Ćao, Marice. Možemo da mi odmah definišemo na ti. Mnogo si mlađa od mene i veliko mi je zadovoljstvo što si moja gošća. Evo, izvoli. Hvala ti lijepo što si došla. Sjedni tu na fotelju, ja ću preći. Dakle, ovo je neko praznično vrijeme i mislim da... Da li tebi uopšte neobično kad hodaš onako sređena, dotirana kao večeras, a ne u dresu košarkaškom i sa loptom? Pa malo jeste neobično. Naročito ako stanem na te visoke potpetice, onda je onako malo su i pogledi. Jer sam inače visoka košarkašica sam, tako da... Malo je čudno vidjeti košarkašcu na štiklama. Ali divno ti stoji i vjerujem da sada su mnogi potpuno drugi dojam o tebi stekli. Gledali smo te pogotovo intenzivno u posljednjim utakmicama. Radilo se o kvalifikacijama za Euro 2021. Ja znam da u tom periodu čak i oni koji nisu pratili puno košarku, a pogotovo žensku košarku, nažalost žene u svakom sportu, ali i u poslu nisu toliko ocijenjene ni pod svjetlima reflektora kao naše muške kolege, ali onda kada ste onako sportskim rječnikom govoreći razbile veliku Rusiju, tada su se svi zainteresovali i za košarku i za žensku košarku. Tada je Skenderija, odnosno mala dvorana, zaista bila premala da primi sve. Pa evo, ajde onda da počnemo od te godine 2019. Jesu li te zadnje pobjede zaista nešto što su obilježili ili ima nešto još što mi ne znamo? Pa ako gledamo reprezentativno, svakako su te dvije pobjede bile veliki uspjeh za našu reprezentaciju. Naročito pobjeda protiv Rusije na njihovom terenu. One su bile apsolutni favoriti cijelih kvalifikacija po ocjenama te FIBE. Pobijediti njih na njihovom terenu stvarno je nešto... To je taj boom koji je morao da se desi da bi ženska košarka počela valjda da se gleda nekim drugim očima u našoj zemlji. Jeste, tako je. Skenderija je stvarno bila prepuna, barem ta mala. Kažu da će za naredne utakmice otvoriti vrata velike Skenderije za nas. Nadam se da nećemo razočarati. Pa ja sam apsolutno sigurna. Ma nije da nisu oni mogli, nego oni prosto nisu, niko nije vjerovao da ćete vi razbiti tu Rusiju i da će biti potrebna velika dvorana Mirza Delibašića. Evo upravo gledamo neke kadrove. Reci mi, Marice, ti imaš samo 24 godine, već si toliko uspješna. Kada je to sve počelo? Sa koliko godina si zapravo počela trenirati? Dolaziš iz Bijeljine, ona je istinski rasadnik ovih sportskih talenata. Pa tako kažu da u Bijeljini ima puno talenata. U Bijeljini se generalno dobro radi sa mladim talentima. Upravo u klubu kojem sam ja počela, u košarkaškom klubu Budućnost iz Bijeljine, to je pravi rasadnik talenata. Za njih kažu da su fabrika talenata, tako da tu sam ja počela sa 11 godina. To je sve za mene tada bila igra. Uopšte nisam bila svjesna da postoji ovaj svijet u ženskoj košarci i uopšte u košarci. Sve je nekako išlo kroz te treninge. Ja sam se, mislim, bila sam opuštena, nisam razmišljala o toj nekoj budućnosti, šta i kako. Možda sam čak i razmišljala igraću košarku, pa ću nekada posle prestati jer ću upisati fakultet i tako dalje. Međutim, nakon par godina ozbiljnog treniranja došla je ponuda iz Slovenije i ja sam prihvatila tu ponudu ne znajući šta me tamo čeka. Ni tada nisam bila svjesna koliko je to ozbiljno u stvari. I tako je taj neki... Jednostavno me košarka povukla. Ona me vodila, nisam ja vodila. Zašto baš košarka? Obično djevojčice preferiraju neke druge sportove, odnosno možda njihovi roditelji više. Je li ovo bila tvoja želja, tvojih roditelja ili... Generalno sam uvijek bila nekako opredjeljena za sport. Nekako sam sportski igrađena i samo je bilo pitanje koji će to sport biti u pitanju. Mislim, trenirala sam prve godine kad sam počela trenirati košarku, trenirala sam uporedo sa njom i odbojku neko vrijeme. A to mi je nekako bilo na početku, smo samo, ta tehnika se vježbala i nekako me nije to privuklo. Mada ja obožavam odbojku, moram naglasiti, i uživam gledajući je. Ali eto, zajedno sa drugarima iz škole počeli smo trenirati u jednom selu nadomak Bijeljine, na vanjskom terenu. Išli smo odmah u kontakt, igrice i to me nekako privuklo. Ono što možda ljudi ne znaju jeste da se prije par godina, zapravo to je onako krišom ili tako uradio, koliko sam ja upoznata, tvoj trener, da te prijavio i da si izvučena u taj, ti meni nemoj zamjeriti na to možda nekim nesportskom riječniku s moje strane, ali u taj NBA draft o kom svi sanjaju. Women NBA, dakle, ništa manje važno i ništa manje bitno u odnosu na mušku košarku u okviru te najjače lige. Šta se s tim dešava zapravo? Pa to je bilo, znači, prije 4 godine tako trener i u dogovoru sa agentom, košarkaškim agentom me poslao na taj draft. Izabrana sam kao 32. pik od strane Washington Mysticsa. I to i dalje stoji. Ja sam u kontaktu sa trenerima, sa članicima tog kluba. Malo je drugačija situacija nego u muškoj košarci jer se ženski NBA igra u periodu pauze između evropskih liga. Znači igralo bi se od maja do oktobra, 5. do 10. mjeseca. Svakako je to prestiž biti izabran uopšte na draftu. I predstavlja mi to veliki, ponosna sam na to stvarno, ali ne opterećujem se puno time odlaskom u Ameriku jer, kao što sam rekla, to je malo drugačije nego u muškom NBA-u. Recimo da sve women NBA igračice dolaze u Evropu, konkretno u Tursku i u Rusiju, da igraju košarku. Dobro. Marice, dakle, jasno nam je da je 2019. bila uspješna. Šta sebi želiš u 2020. godini? Prije svega želim puno zdravlja. To je najbitnije. Nikakve povrede? Nikakve povrede. Inače, trenutno imam neku manju povredu, ali nastojim je sanirati. Prije svega želim zdravlja i kao što svima uvijek kažem, želim puno iskrenih osmijeha jer toga nam stvarno fali i želim što više vremena provesti sa svojom porodicom. Posljednjih 10 godina nisam bila u mogućnosti da provedem praznike sa porodicom. Ove godine ću igrom slučaja i raskida ugovora imati tu priliku. Eto vidiš, čim si tu... A profesionalno? Profesionalno. Šta se dešava? Pa uz to zdravlje i te osmijehe, mislim, profesionalno ćemo se i dalje truditi iz dana u dan da napredujem, da se gradim i kao ličnost i kao igračica, da stičem iskustvo i to je to nekako. To je sasvim dovoljno za jednu tako mladu, a već tako uspješnu osobu. Hvala ti, Marice, što si moja gošća danas u emisiji Konačno petak. Želim ti da ti se sve tvoje želje i snovi ostvare.